Grad Osijek je ove godine nastavlja nagrađivati izvrsne i uspješne osječke učenice i učenike trećih i četvrtih razreda srednjih škola s područja grada Osijeka. Danas smo u okviru i pridržavajući se epidemioloških mjera održali online dodjelu stipendija 32 učenice i učenika stipendiju u iznosu 600 kuna mjesečno za školsku godinu 2020-2021. Uz izvrsnost i iznimne uspjehe u školi, kao u obzir smo uzeli i sudjelovanje na sportskim natjecanjima, deficitarna zanimanja, istodobno pohađanje dvije srednje škole, uspjesi na natjecanjima i naravno i socijalni status. I ovaj puta naravno čestitke svim odličnim, odgovornim učenicama i učenicima i želim puno uspjeha i u ovoj neobičnoj školskoj godini 2020-2021. Stigne se sve napraviti, samo je bitna organizacija. Malo je teže nego što je uživo, ali se profesori trude da bude što lakše. Drugčije pratiti gradivo online nego što je bilo u školi i nadam se da će se to opet pratiti u školu.